malim herojima. U duši im bjehu polja žuta, plodne stepe i mirisni šeboj, živjeli su život do 100 puta, dječji plavi, plavlji nego nebo. Sada su na daleka putovanja i sunce otvara rajska vrata, samo eto malo mora da se sanja, dok ne pridruže se mama i tata. Snovili su kako samo može dijete, a sad ih čuva Bog i dobra vila, grozni onaj što nosi je polete, uzalud vam sprži prva krila. Vi letite uz drugaricu lastu, dok đavolja vojska bombama trubi, jer anđelima iznova šarena krila rastu i mijenjaju se ko mliječni zubi. Nek se odsad svaki pupoljak rascvjeta, Bože, moju molitvu primi, živjela, živjela sva djeca svijeta, slava malim herojima, slava Ukrajini.